Bože, upomoć mi pri teci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vijekova. Amen. Već glasnik dana krilati, o blizom svjetlu popjeva, a Isus, duša budilac, svoj puk na život poziva. Iz loga kliče ustajte, u koji tromost ruši vas, i trijezan, čisti, pravedan, da svatko bdi, ja dolazim. Ozazijajmo Isusa sa plačem, prošnjom, pokorom. Tko žarkog Bogu vapije, taj čist je srcem, ne spava. Ti, Kriste, od nas tjeraj san, ti noćne tmine rasiplji. Ti krši staru grehotu i novo svjetlo u nas li. Sva slava Ocu vječnomu, jedinomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim, i sad i vječnost čitavu. Amen. Zavolio si, Gospodine, zemlju svoju, otpustio si krivnju narodu. Zavolje opet, Gospodine, zemlju svoju, na dobro okrenu udes Jakovljev. Otpusti krivnju narodu svome, pokri sve grijehe njegove. Suspregno svu ljutinu svoju, odusta od žestine gnjeva svoga. Obnovi nas, Bože, spasitelju naš, i odbaci zlovolju prema nama. Zar ćeš se dovijeka gnjeviti na nas, prenositi srdžbu svoju od koljena na koljeno? Zar nas nećeš opet oživiti, da se narod tvoj raduje u tebi? Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Da poslušam što mi to Gospodin govori. Gospodin obećava mir narodu svomu, vjernima svojim, onima koji mu se svim srcem vrate. Zaista, blizu je njegovo spasenje onima koji ga se boje, i slava će njegova prebivati u zemlji našoj. Ljubav će se i vjerno sastati, pravda i mir zagrliti. Vjernost će nicati zemlje, pravda će gledat s nebesa. Gospodin će dati blagoslov i sreću, i zemlja naša urod svoj. Pravda će stupati pred njim, a mir tragom stopa njegovih. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Zavolio si, Gospodine, zemlju svoju, otpustio si krivnju narodu. Dušom svojom žudim tebe noću i u sebi tebe tražim. Tvrd grad mi imamo, za obranu nam on podiže zidove i predziđa. Otvorite vrata, nek uđe narod pravedni, koji čuva vjernost, čiji je značaj čvrst, koji čuva mir, jer se u te uzda. Uzdajte se u Gospodina dovijeka, jer Gospodin je stijena vječna. Put je pravednikov prav, ti ravniš stazu pravednom. Da, na stazi tvojih sudova, ženo te, Gospodine, čekamo. Ime tvoje i spomen tvoj duša nam žudi. Dušom svojom žudim tebe noću i duhom svojim u sebi te tražim, jer kad se na zemlji pojave tvoji sudovi, uče se pravdi stanovnici kruga zemajskoga. Gospodine, ti mir nama daješ, jer ti si tvorac svih dijela naših. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Dušom svojom žudim tebe noću i u sebi tebe tražim. Obasjaj nas, Gospodine, licem svojim. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas, obasjao nas licem svojim, da bi sva zemlja upoznala putove tvoje, svi puci tvoje spasenje. Neka te slave narodi, Bože, svi narodi neka te slave. Nek se vesele i kliču narodi, jer sudiš pucima pravedno, i narode vodiš na zemlji. Neka te slave narodi, Bože, svi narodi neka te slave. Zemlja plodom urodila, Bog nas blagoslovio, Bog naš. Bog nas blagoslovio, neka ga štuju svi krajevi svjetski. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Obasjaj nas, Gospodine, licem svojim. Kratko čitanje iz prve Ivanove poslanice. Mi smo vidjeli i svjedočimo da je Otac poslao Sina kao spasitelja svijeta,
Tko ispovjeda da Isus Sin Boži, Bog ostaje u njemu i on u Bogu. Bože moj, pećino moja koje se utječem. Bože moj, pećino moja koje se utječem. Štite moj, snago spasenja mojega, koje se utječem. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, Bože moj, pećino moja koje se utječem. I podiže nam Gospodin snagu spasenja kao što obeća na usta svetih proroka svojih. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svi sine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. I podiže nam Gospodin snagu spasenja kao što obeća na usta svetih proroka svojih. Poklonimo se Kristu koji krvlju svojom steče sebi novi narod i usrno ga molimo. Spomeni se Gospodine naroda svoga. Gospodine kralju i otkupitelju naš, čuj hvalu što ti je na početku ovog dana iskazuje crkva tvoja, nauči je da svakda hvali tvoje ime. Spomeni se Gospodine naroda svoga. Štite naš i snago naša, u tebe se pouzdemo, ne daj da se ikad postidimo. Spomeni se Gospodine naroda svoga. Pogledaj slabost našu i pohiti nam u pomoć, bez tvoje pomoći ništa ne možemo. Spomeni se Gospodine naroda svoga. Spomeni se siromaha i napuštenih, neka im ovaj dan što započinje ne bude pretežak, već im donese utjehu i radost. Spomeni se Gospodine naroda svoga. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući Bože, Ti si dobar i u svojoj dobroti nas obasiplješ mnogovrsnim stvorenjima. Daj da ovaj dan u Tvoje ime radosno započnemo, te ga proživimo u djelotvornoj ljubavi prema Tebi i bližnjima. Po Gospodinu našem, Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.